Je li to moguće? Mislim, ne mogu vjerovati da je moguće, ali očito je moguće. Je li moguće da netko na Eurosong dođe sa plagijatom od pjesme? Svi znamo već neko vrijeme, od samih početaka, Švedska je broj 1 favorit na svim kladionicama i vjerovatni pobjednik Eurosonga, Loreen i Tatu. Je li to plagijat? Kad sam čuo prvi taktove te pjesme, nešto me grebalo u mozgu, pa to sam već negdje čuo. Poslušaj. Normalno da je pjesma hit kad mi nešto zvuči poznato. Zvuči mi ko hit. Možda poznato zvuči zbog ovoga. Nekada veliki klubski hit. Ako ne vjeruješ meni, onda vjeruj svojim ušima. No nije samo to, kada počne pjevati nekadašnja europobjednica, eurovizijska pobjednica, onda to zvuči ovako. Čini mi se ko da sam tu stvar već negdje čuo. Там стены, там слепые вены, слишком откровенно, а я плену, но без тебя. Ovo nisam siguran da na Eurosongu smiju prolaziti ovakvi plagijati, ali očito. Там стены.